Best for Soil biofumigacija, praktične informacije, prednosti i nedostaci. Bok, ja sam Vincent i zadnjih 15 godina provodio sam istraživanja biofumigacije. U ovom ćete videozapisu Best for Soil dobiti puno informacija o ovoj metodi suzbijanja bolesti koja je razvijena kako bi zamijenila kemijska fumigiranja tla plinom. Dakle, što je biofumigacija? Biofumigacija je uporaba specifičnih biljki za zelenu gnojdbu koje sadrže kemikalije koje se nakon ugradnje u tlo pretvaraju u otrovne plinove. Ti plinovi mogu pomoći u kontroli bolesti koje se prenose tlom. Zapravo je vrsta brasika, a osobito semfi proso, najvažnija kultura za zelenu gnojdbu koja se koristi za biofumigaciju. Senf sadrži glukozinolate koje se transformiraju u aktivniju skupinu kemikalija zvanih izotiocijanati. Ova skupina daje senfu svoj snažan, prepoznatljiv okus. Vrste prosa sadrže durin, tvar koja se transformira u vodikov cijanid. Ovu otrovnu tvar nazivamo i cijanovodičnom kiselinom. Za obje skupine biljnih vrsta Postoje velike razlike u pogledu na sadržaj otrovnih tvari. Istraživanje biofumigacije bio je odgovor na postupno ukidanje metilbromida, široko korištenog kemijskog fumiganta. Veliki dio istraživačke aktivnosti započeo je 90-ih godina. Da bi biofumigacija djelovala, moraju se koristiti kultivari s velikom proizvodnjom biomase i visokim sadržajem određenih tvari. Kod uzgoja brasika s visokim udjelom glukozinolata usjev treba gnojiti dodatnim sumporom jer glukozinolatni spojevi sadrže puno sumpora. Važno je i usjeve uključiti u prvom stadiju biljnog razvoja, što je neposredno prije cvjetanja sirka, a u fazi cvjetanja semfa. Biljke se moraju sitno sjeckati ili još bolje usitniti kako bi se pogodovalo brzom otpuštanju biocidnih spojeva u tlo. Navodnjavanje je posebno važno kada je tlo suho jer će se na taj način ubrzati oslobađanje otrovnih spojeva i poboljšati njihova distribucija u tlu. Ako navodnjavanje nije dostupno, ugrađivanje se ne smije obavljati kada je tlo previše suho. Iako se biofumigacija temelji na stvaranju toksičnih tvari, ona je prirodna metoda. Nema izvještaja o negativnim utjecajima pomoću ove metode na korisne organizme, te je stoga ona široko prihvaćena pa i od organskih uzgajivača. Učinak biofumigantnih kultura nije specifičan, u principu, izotiocijanati i cijanid vodik utječu istovremeno na velik broj bolesti uzrokovanih zemljom. Pored ispuštanja otrovnih plinova, usjevi biofumigacije imaju isti učinak kao i tradicionalne kulture za zelenu gnojidbu jer potiču opću mikrobnu aktivnost tla. To rezultira u smanjenju bolesti tla izazvanih zemljom, a više informacija potražite u videozapisima o zelenoj gnojidbi. Uzgajivači povrća vole biofumigacijsku zelenu gnojidbu jer ta kultura raste brže od tradicionalnih kultura zelenog gnojiva. Kultura za zelenu gnojidbu također ima prednosti i pored kontrole bolesti prenošenih tlom. One poboljšavaju strukturu tla, smanjuju eroziju, dodaju hranjive tvari u tlo, poboljšavaju infiltraciju vode i smanjuju gubitke nitrata. Nakon više od 20 godina istraživanja biofumigacije, metoda se još uvijek ne koristi svugdje. To bi mogla biti posljedica relativne složenosti metode u usporedbi s kemijskim fumigantima. Također se čini da je prijavljena učinkovitost manja od one kemijskih proizvoda. Količina toksičnih tvari stvorena ugradnjom svježih biljaka može biti preniska da bi ubila patogene koji imaju organe s debelim zidom za preživljavanje, koji ih štite od ispuštenih plinova. Nedostatak ove metode u poljoprivrednoj rotaciji je oslobađanje dušika tijekom postupka ugrađivanja. Osobito za vrijeme toplih temperatura, samo nekoliko rotacija usjeva može uspješno kombinirati usjev biofumigacije s usjevom koji može iskoristiti dodatni dušik veće količine toksičnih tvari stvaraju se dobivenim proizvodima iz biofumingacijskih kultura poput odmašćenih ostataka sjemenki ti proizvodi su komercijalno dostupni u nekim zemljama ali su relativno skupi i konkuriraju kemijskim otpadima kao kultura za zelenu gnojidbu ima i uobičajene nedostatke povezane sa zelenim gnojivom Usjevi biofumigacije mogu biti biljni domaćini patogena urođenih tlu ili nematoda koji inficiraju i glavne kulture koje se uzgajaju u rotaciji. U takvim slučajevima oni mogu povećati umjesto smanjiti pritisak na bolesti koje prenose tla. Baza podataka Best for Soil obuhvaća i nekoliko vrsta biofumigacije. To vam omogućuje da ih uključite u planiranje zdravih rotacija usjeva.